Naći će se rješenje. Politici nije bilo mjesta sinoć na prepunom trgu Bana Jelačića. Pred više desetaka tisuća navijača, nogometaši Dinama proslavili su 35. naslov u klubskoj povijesti. Autobus su od Maksimira do centra grada cijelim putem pratili navijači, a na trgu se slavilo do sitnih sati. Navijači Dinama svoje su igrače sinoć na glavnom zagrebačkom trgu dočekali u stotine baklju u zraku, vatromet, petarde i njihovu legendarnu himnu. Ljubav je to koja se sada prenosi na mlađe generacije. Šta vidiš tamo, reci nam? Dinamo bus! Dinamo bus? Ja! Osjećam se. Snažno, super, vesela sam i uzbuđena. Pratiš Dinamo? Da. Kako da pratiš nogomet? Zato što moj tata me od rođenja vodi na utakmice. Tako bi trebao raditi svaki otac koji voli Dinamo, prebacivati tu ljubav na svoju djecu. Nakon jedne od najzahtjevnijih, ali i najslađih sezona svih Dinamovaca, slavila se dvostruka kruna. Teška sezona ovako za gledalci, interesantna naravno, ali mi koji smo bili unutra znamo kroz svega šta smo prošli, tu je bilo svačega, ali junaci se gledaju na kraju. Nakon ceremonije dodjele pehara na zagrebačkom stadionu Maksimir, gdje se igrala utakmica između Dinama i Rudeša, igrači su krenuli prema trgu. Vožnja je trajala više od sat vremena. Zadnja proslava Dinama koja je ušla u povijest bila je 2007. godine. Ako me pamćenje i matematika ne vara, to je bilo prije 17 godina, tako da sjećanja su malo izblijedila, ali neke stvari poput kao što su te takve proslave rijetko kad ispare. Sada to isto proživljavaju nove generacije. Ovo je stvarno čudo, ovo je san svakog igrača, pogotovo ko se rodi u Zagrebu. Proživite ovakve stvari, ovo je stvarno čudo, ovo se ne da opisat. Hvala svima koji su došli. Ludara, teška ludara, nema šta reći, svaka čast ljudima, svi predivno, nema šta drugo se reći. Spomenula se i bivša uprava Dinama, a navijači su jasno pokazali što o njoj misle. Jedan pozdrav sa gospodinom koji nisam imao toliki doticaj, uopće nismo toliko dobri bili, ali je dao za Dinamo jako puno, Mirko Barišić. I aplaudirali novoj upravi za koju tvrde da je donijela neku novu i lijepu energiju u klub i među navijače. Imamo naš Dinamo. Bravo Dinamo, imamo ga za uvijek. Vi ste najbolji navijači na svijetu, a ovo su najbolji igrači na svijetu. Prizori ovog slavlja još su jedni u nizu onih koji ulaze u povijest.